Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine Radin, gospođo Kristina Zadro-Omrčen, predstavnici mjerodavnih tijela, kolega vladajući i kolege iz oporbe. Evo, raspravljali smo o prijedlogu zakona kojim se potvrđuje zajam između Republike Hrvatske i Međunarodne banke za obnovu i razvoj i naravno da svakome ko ima donekle razuma u svojoj glavi nikom ne bi trebalo smetati unapređenje zemljišne administracije, zemljišnih knjiga, pravosuđa kao takvoga i to ništa nije sporno. Dapače. A uvijek i mali. Meni osobno kao zastupniku suverenističkih uvjerenja smeta tu nekoliko ključnih točaka pa bih htio nešto o tome progovoriti. Prvo, pitam se zašto Hrvatska kao suverena država ponavlja praksu zaduživanja kod međunarodnih institucija kako bi riješila neke svoje osnovne funkcije uprave. Može li bez zaduživanja? Nisu li zemljišna administracija i pravosuđe temeljne zadaće države koje bi trebale biti financirane iz državnog proračuna, a ne da stalno posuđujemo pare? I to ogroman novac. Dakle, narušavamo financijsku neovisnost Hrvatske, povećavamo dugoročnu ovisnost o međunarodnim institucijama poput Svjetske banke, koje često nameću uvjete potpuno nepovoljne za nacionalne interese. Drugo, ovo nije prvi put da smo svjedoci da se takvi zajmovi koriste za financiranje projekata koji često ostaju nepotpuni ili neučinkoviti. Umjesto rješavanja stvarnih problema stvaramo neke opet nove birokratske strukture koje dodatno time opterećuju građane. I postavljam pitanje, je li ovaj projekt doista strateški koristan za hrvatske građane ili će ipak na kraju služiti opet nekim interesima neke uske skupine koja će njime upravljati. Treće, posebno me zabrinjava potencijalni utjecaj ovakvih projekata u doslovnom smislu na suverenitet Hrvatske. Znamo da međunarodni zajmodavci često koriste financijske aranžmane kako bi posredno utjecali na unutarnje politike zemalja. Ovdje sam govorio jučer u Hrvatskom saboru, nametnute direktive Europske unije, direktno protiv hrvatskih ribara, direktno. I svi šute. Jer je to tako. Jer ovi koji su na vlasti ipak su pripadnici globalističkih struja, koliko god sebe neko slika ovakvim ili onakvim, i iz te kule Mordora, iz Brisela. I nema mi danas ni blizu vlasti jasnih suverenističkih opcija koji imaju hrabrosti reći nekom zakonu koji nam od onuda se nameće, mi to nećemo. Mi to ne želimo, mi imamo pravo donijeti drugačije odluke. Ako pričamo o ribarima, o ribarskim kvotama, imamo pravo zaštititi našeg malog čovjeka. Nećemo pristati na vaše igre. Mi nemamo toga. Danas u blizini vlasti. Dakle, samo sam htio dati evo jedan tu okvirni pogled na to. Kolega Troskot se bavi u našem klubu konkretno s financijama i on o tome ima itekako za reći. Puno toga je govorio ovdje u Hrvatskom saboru, ali ja ne želim da bilo kakva zaduživanja na kraju postanu neki trojanski konj za uvođenje ideoloških i gospodarskih mjera koje nisu u skladu s voljom našeg naroda. Pa neka i to bude izrečeno ovdje s ove pozicije. Hvala. Hvala i vama. Imamo još jednu završnu. Dragi gledatelji, hvala Isus. Bog Isus Krist, put istine i života. Evo, još jedan dobar isječak Hrvatskog sabora, jel, saborski zastupnik političke stranke Most, Marin Miletić iz Rijeke, inače, čovjek je rođen i živi u Rijeci. Evo, govorio je o zaduživanjima Hrvatske, kreditima. To naravno nije dobro. Država se zadužuje, pa gledajte dole, neki čovjek, obitelj, kad se zaduži kredit, bilo da je namjenski ili nenamjenski, recimo uzme automobil, primjer, jel? I nije vlasnik, naravno, čovjek automobila dok god taj kredit ne otplati i kamatu i tako, znate. I onda prođe više godina i taj auto više naravno ne vrijedi. Ko kada je vrijedio novi rabljeni automobil i onda kredit se otplatio i kamata i to izađe i onda je čovjek tek vlasnik tog auta. Kad otplati kredit, auto već je polovan, ne vrijedi toliko, eto, samo što zamisli koliko je čovjek dao.
kad je otplaćivao auto, znate da li je to isplativo? Pa naravno nije, ali eto, mora se uzeti recimo što automobil, to je potreba, nije to luksuz danas. Automobil je potreba, naravno. Evo tako je država, zaduži se i znači dobije neki iznos novaca, veliki, u nešto uloži i da li je vlasnik država tog što je nešto uložilo u neku zgradu ili zgrade, pa naravno da nije dok se kredit ne otplati, isto imaju kamate i tako, eto. Hrvatska je bogata zemlja, njoj nisu trebali kredite, ali eto, nažalost, tako je kako je, zadužuje se, ko zna koliko je u zaduženju. To su na milijarde eura, ali eto, Bog je iznad svega i treba Bogu, znate, se obratiti, staviti ga na prvo mjesto i Bog će pomoći. Pozdrav.